prvi je svibanj 2013. godine. No, ako ste danas ekipu našeg portala očekivali negdje na nekakvim prosvjedima, što je inače uobičajena scena za ovaj dan, Međunarodni dan rada, niste nas tamo dočekali, pošto je u ovoj zemlji sve tako divno, krasno. Ljudi jednostavno nemaju potrebe prosvjedovati. Stoga smo mi došli ovdje u Mostar, pred ovdašnji kazneno-popravni dom. Došli smo i na ovaj način, na današnji dan, izraziti podršku našem predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine, gospodinu Živku Budimiru. Čovjeku bez ikakve mrlje na svojoj političkoj, vojnoj i ljudskoj karijeri. Došli smo mu reći kako je ekipa našeg portala sigurno uz našeg predsjednika, našeg Živka Budimira. Na ovaj način došli smo također reći, izraziti svoje neko mišljenje kako uskoro ovdje u Mostaru, u ovoj zgradi, očekujemo neke druge likove s političke BH scene, a istovremeno uskoro kroz par dana očekujemo gospodina Budimira na slobodi. Očekujemo ga s njegovom obitelji, s njegovim prijateljima, s njegovim suborcima, s onima koji su se istinski borili za Bosnu i Hercegovinu, za opstojnost Hrvata i u Bosni i Hercegovini kao i u Hrvatskoj. Stoga, Živko, samo se drži, budi hrabar, budi čvrst kao što si cijelog svog života bio. Uskoro se vidimo, idemo skupa na kavu, a neki drugi idu tamo gdje si ti sada. Veliki pozdrav. Bog.